Bok ekipica, evo mali update. Stavila sam Valentinovo video sa mojim dečkom Eliotom. Danas su ga poslali doma s broda. Još uvijek smo svi u šoku. Što se dogodilo je da stavila sam na story na Instagramu, tako da isto pogledajte. Otišli smo na onu glupu bananu koja ide po moru da te vuče brod i on je pao u vodu, neko je pao na njega i strgo si je palac, to jest, nije strgo palac, strgo je tetivu u palcu, navodno. Ne znaju točno šta je i poslali su ga doma da se liječi, možda će trebati operaciju, ne znamo. Ali eto, to je sad update o mom životu isto na brodu. A sad da odgovorim na pitanje zašto nisam još uvijek napravila room tour. Zato što sam živjela u njegovoj sobi. Zato što smo živjeli skupa u toj njegovoj sobi. I zato što moja soba izgleda ovako sad. Jer mi je on ostavio neke svoje stvari. Jer doslovno smo ga trebali spremiti u roku jednog dana. Ali bit će mu bolje. Mora se oporaviti. Vjerojatno se neće vratiti na brod. Jer ja imam isto još 5 tjedana na brodu i šove ćemo trebati promijeniti zato što nemamo sad jednog pjevača, ali gledamo pozitivno, bit će mu bolje, ovo je najbolje za njega. Meni je iskreno užas i ne mogu više plakat kako sam suza isplakala. Ali idu novi videi, napravit ću room tour ove sobe kad ju očistim, kad bude izgledalo na nešto. Iskreno sjećam se kao što sam se sjećala na prošlom brodu sad i ako sam preživjela 11 mjeseci, preživit ću i sad ovih 5 tjedana, koliko god mi je teško jer sam apsolutno sve radila s njim. Ali eto, to je update. Hvala vam puno na svoj ljubavi što ste pokazali na video za Valentinovo. Bilo mi je predivno i stvarno ne bi ništa mijenjala s njim sve živo kroz što smo prošli na ovom brodu. Puno je lakše kad imaš nekoga i s kim možeš sve dijeliti, pogotovo u ovom teškom životu. Volim vas puno, puca!